Zahvaljujem na izvješću i želim reći da vrlo realno, no pomalo i kritički ukazuje na situaciju u kojoj se nalaze oni čije glasove možda ne čujemo dovoljno glasno. Čuli smo već gotovo četvrtina europskog odraslog stanovništva ima određeni stupanj oštećenja ili invalidnosti i zaštita osoba s invaliditetom, naravno na čemu Europska unija i svaka njezina članica treba raditi. Prije više od 10 godina Europska unija pristupila je Konvenciji UN-a o pravima osoba s invaliditetom i naravno obvezali smo se na promicanje, zaštitu i praćenje prava osoba s invaliditetom u svim segmentima provedbe. Te obveze implementirane su u Europskoj strategiji od 2021. do 2030. Snažno podržavam pristupanje EU konvenciji i svim međunarodnim instrumentima kojima se promiče zaštita osoba s invaliditetom. No činjenica je da implementacija nije ista u svim državama članicama. Stoga imam sjajan primjer iz Hrvatske, zemlje iz koje dolazim, koja je kao treća država u svijetu prije brojnih gospodarski razvijenijih zemalja ratificirala konvenciju i pripadajući protokol. Pravobraniteljica za osobe s invaliditetom postoji još od 2008. godine. 2017. donijeli smo nacionalnu strategiju kako bismo osobe s invaliditetom uključili u zajednicu, sve im učinili pristupačnim i naravno uveli ih na tržište rada. U proteklih 5 godina postignut je najveći napredak u kvaliteti života osoba s invaliditetom, a postoji jasna vizija za nadolazeće razdoblje.